Boži blagoslav. Amen. Mi smo se vidjeli jedno određeno vrijeme, pa bi najprije prešao zapravo na neke informacije koje su vrlo važne. Prva stvar je, vjerojatno ste svi već čuli, ako ne, evo, krajnje je vrijeme da čujete, dakle, od 14. do 17. juna, dakle, 6. mjeseca, to je od petka do ponedjeljka, u Kovačici će brat Janko i brat Dragomir gostiti brata Čeda Lemba. Brata Čeda Lemba, više manje svi smo ga upoznali ove godine na kampu, odnosno prošle godine na kampu. Dakle, on i brat Benjamin ponovo dolaze. Još jednom, znači od 14. to je petak 14.6. do ponedjeljka 17.6. biti će u Kovačici. Na Facebooku je bila objava i čak zapravo danas nekako završava rok prijava. Međutim, koliko sam shvatio, brat Andrija je rekao da ok, ako je još netko ostao i treba se prijaviti, nek to napravi najkasnije sad u prvom tjednu aprila. Dakle, to je to. Razgovarao sam sa bratom Dragomirom, ali to je još nezvanično, izgleda da će brat Chad Lamb, planirano je zapravo da bi brat Chad Lamb imao službe u petak, subotu i nedjelju i da bi onda brat Benjamin preuzeo službu u ponedjeljak. Ono, ne da se nekome pravi krivica, ali ako je baš netko došao čuti brata Chada Lamba da može onda u nedjelju poslije zadnje službe ipak se vratiti, otići, biti u ponedjeljaku na službi. Kažem, ne da brat Benjamin ne zaslužuje našu pažnju i tako dalje, ali eto, tako je to nekako isplanirano. Dakle, još jednom, ili bratu Andriju preko Facebooka najkasnije do kraja sljedećeg tjedna, znači prvog tjedna u aprilu, ili bratu Janku preko e-maila ako netko nema Facebooka. To je što se tiče toga. Također je već potvrđeno da će 24. i 25.8. znači augusta, biti u Kovačici brat Ron Peterson. Znači, oko toga još nema nekakvih priprema u tom smislu, ali eto, ti datumi su sa njim već dogovoreni, to su subota i nedjelja, dakle 24. i 25. august, Ron Peterson u Kovačici. Eto, toliko vezano za to, znači što se tiče brata Rona Petersona još ćemo dobiti nekakve detaljnije informacije, znači gdje, kad, na koji način prijava, ali zapravo situacija će biti dosta slična, znači cijela organizacija i cijela ta stvar će biti dosta slična kao sad u ovom slučaju sa bratom Chadom Lembom. Znači to je jedna prva stvar koju sam želio reći. Druga stvar, tu smo donijeli nekoliko propovjedi, znači ovi zadnji prijevodi koji su bili napravljeni, nepogrešive stvarnosti živoga Boga, stvari koje nisu bile takve od početka, stajati u procijepu, jedinstvo jednoga Boga u jednoj crkvi i Božji priskrbljeni put za ovaj dan, pa se onda poslije službe možete slobodno ovoga uzeti. I sad zapravo dolazim do sljedeće teme koju smo već započeli malo e-mailom prije nekih 14 dana. Ne želim sada trošiti prepuno vremena, možemo se čuti oko toga i porazgovarati odmah poslije službe ili u sljedećim danima, ali želim ipak reći, znate da smo ponovo ovaj put imali jakih problema dobiti termin u ovoj dvorani, dakle pokušali smo kroz cijeli mart, evo 31. mart je jedini datum kojeg smo uspjeli u martu osigurati, i kako bi izbjegli ovoga slične situacije, kažem, bila je prije nekih 14 dana, 3 tjedna inicijativa preko e-maila da pokušamo pronaći neku drugu prostoriju. Sad, naravno, mi još uvijek možemo i mi ćemo i za sljedeći ovoga termin koji bi, ajmo sada već možemo reći, znači za 3 tjedna, to je koji 21. aprila vjerojatno, znači možemo već reći da ćemo, ne, 21. aprila, da,
Da, 21. aprila. Znači da možemo već tražiti sutunska vrela, da li će biti na raspolaganju, upravo sad vidim da je sad, da je u to vrijeme Uskrs, nadajmo se da nije cijela prostorija zbog Uskrsa zatvorena i tako dalje, ako ne onda ćemo tražiti nedjelju iza toga. Međutim, kao što sam već rekao, bilo bi dobro da nađemo neku alternativnu ovoga prostoriju, bilo da ju koristimo u slučaju kad ova prostorija bude zauzeta, ili ako vidimo da je paket te nekakve alternativne prostorije za nas bolji, prikladniji, onda možemo jednostavno odustati od najama ove prostorije i preći skroz na ovu novu prostoriju. Znači sad nismo još razgovarali tko je ili je već netko nešto tražio, primio sam preko e-maila samo nekoliko ideja i tako dalje, ali ajmo reći ovako, znači prva kao prva stvar je za kad tražimo prostoriju, bitno je da je barem ovakve veličine kao što je ova i da ima barem sličan smještaj, znači da imamo negdje nešto odložiti, da imamo dovoljno prostora sjesti, čak možda ako nam netko dođe u goste, pa možda imamo i više ljudi. Znači to je jedna stvar. Druga stvar je, naravno, fino je da je to u nekakvoj, nazovimo, pristojnoj zgradi. Znači da nije to u nekom kazinovu, znate o čem govorim, kazinovu i sličnim stvarima, znači da je to nekakvo mjesto gdje se kršćani nađu sami sebe, odnosno vide same sebe gdje je dovoljno pristojno da dođemo i to. Sljedeća stvar koja je jako ovoga dobrodošla, ali ok, često nema takve prilike, da ima jednostavan pristup, što znači da čak ako nekoga pozovemo i kažemo mu čuj, u ovoj zgradi smo, da se onda ne izgubi u nekakvoj velikoj zgradi i ne može naći tu prostoriju gdje smo, već da je taj pristup jednostavan, naravno ako je to s ulice, to je onda najbolje. I sad, ok, koje su onda takve zgrade, možemo tražiti u raznim javnim ustanovama, ne znam, autoškolama, vatrogasnim domovima i tako dalje. Sjećam se kad smo već prije nekoliko godina sa bratom Željkom i sestrom Kristijanom tražili neku alternativu i već našli neku prostoriju, naravno, bila je nekakva, ja mislim, autoškola ili nešto tako, ali bio je problem u tome da, naravno, subotom i nedjeljom ne rade, pa su onda poduplali cijenu jer bi u tom slučaju uvijek morao doći neki njihov zaposlenik otvoriti, pričekati i onda se vratiti i tako. Tako da sve ove institucije koje sam nabrojao, naravno, generalno su jako prikladne, obično imaju ovakve prostorije, ali često puta onda bude problem zbog toga jer mi imamo službe naravno u subotu, odnosno u nedjelju. Znači, ok, ako naiđemo na nekog takvog koji bi imao dovoljno povjerenja da imamo ključeve za pristup toj prostoriji, u redu, inače ćemo, znači, imati ponovo takve probleme. I zadnja stvar koja je isto tako bitna, zapravo za ovu prostoriju zapravo plaćamo 100 kuna po satu, odnosno ukupno 400 kuna na jedan ovakav susret. Ja sam već spomenuo o tom e-mailu da zapravo nakupilo se nešto desetka i čak nas ta brojka ne ograničava. Naravno, ne želimo sad uzeti u najam neku jako skupu dvoranu, ali hoću reći nešto, ako nađemo nešto što je puno bolje od ovoga tu ili što nam može poslužiti povremeno kao alternativa kad je ovo zauzeto, nije nikakav problem si priuštiti stotinjak, dvjestotinjak ili nešto tako kuna, znači skuplju prostoriju. Tako da to nije nikakav problem. Mislim, što se toga tiče, ajmo reći, kažem, nemojte me pogrešno shvatiti, ali u tih ne znam koliko godina, koliko zapravo sam kršćanin, jednu stvar sam vidio, ako je nešto od Boga, onda on uvijek osigura resurse. Onda on otvara vrata gdje je potrebno otvoriti. Ako je to njegova volja,
onda on otvara vrata, onda on daje inspiracije, onda on ljude, ne znam koliko vas zna svjedočanstvo, ali recimo prostorija koju mi koristimo sad već nekoliko godina ovoga u Ljubljani, M je jedna najjeftinijih kojih smo uopće uspjeli naći zapravo u Ljubljani. M ima vrlo dobar pristup, pristojno je opremljena i tako dalje. I ono što je najbitnije, vlasnik te prostorije je fenomenalan čovjek. Makar je religiozno gledano, on u sasvom drugom, u drugom pravcu, on je jako, jako ovoga, tradicionalan katolik, ali nijednom u sve ove godine on nam nije napravio ništa drugo nego samo dobro. Čak zapravo nekoliko puta sam mu morao gurati, možda jedno, ne znam, jedan ili dva puta sam mu gurao dodatan novac jer je nam je napravio uslugu koju nije htio naplatiti. Ali jednostavno rekao sam, ne može tako, jednostavno odradili ste, pelao nam je nekakve stolice i stolove pa vratio i tako dalje. Hoću reći samo jednu stvar, ako je Bogu nečemu, onda on otvara vrata, onda on otvara vrata. Tako da ja mislim što se te prostorije, svega toga tiče, sve što moramo mi napraviti, moramo biti iskreni u tome. Moramo imati ispravne motive, moramo imati ispravnu namjeru i onda će sve se posložiti i pasti na svoje mjesto. I kad sam već spomenuo taj desetak i zapravo taj ovoga novac, također ovoga, ali to nije ni vezano za, mislim, kažem, imamo, mislim, kad je novac potreban uvijek se nađe, ali hoću reći jednu stvar, ovakve stvari kao što je tiskanje, štampanje, znači knjiga ili ako netko treba nekakve dodatne Biblije da nekome podijeli ili ništa tako, nemojte se ustručavati reći, za takve stvari uvijek ima novac. Znači, nemojmo se postaviti u situaciju da jednom našem prijatelju, jednom našem suradniku ne možemo dati Biblije jer nemamo novac. Novac ima, novac uvijek postoji. Samo pitajte i biti će za takve stvari uvijek. Ponovo kažem, Bog uvijek nađe resurse za ono što je po njegovoj volji. Eto, amen. I eto, neka nas Bog vodi, ponovo kažem. Ja mislim da u svemu tome, zapravo ono što je najbitnije je naše srce. Najbitnije je da li su naši motivi iskreni, da li mi zaista želimo ono što je po Božoj volji i to čistim srcem i u poniznosti pristupamo. Kad smo u takvoj situaciji, onda je Bog taj koji otvara vrata, onda je Bog taj koji dovodi ljude koje mi nikad ne bi sami našli. Onda je Bog taj koji preuzme kontrolu nad cijelom situacijom. Thank you.
Sempre
247. Sveta riječ čuva nas, da nam tu otvara taj nebo. Pjesma 318. Volim kad razmišljam o zemlji gdje žive anđeli, gdje ću u snježnoj bijeli Yeah.
Ja sam zamolio da otvorimo Biblije Otkrivenje, druga glava. Čitat ćemo dakle iz druge glave gdje Bog počne govoriti sedam crkvenim dobima poruku. Dakle, tu je četak prvo Efeško crkveno doba, to je tema koju smo prošlog tjedna počeli u Ljubljani. Danas ćemo malo, ajmo reći, to proširiti. Zapravo prije 4 godine imao sam jednu interesantnu temu gdje smo prolazili kroz poruke sedam crkvenih doba i kroz knjigu sedam crkvenih doba, zapravo vezano na to gdje je brat Branham obrazlagao kako su dvije loze uvijek bile isprepličene unutar sedam crkvenih doba i kako je zapravo to napredovalo. I ovo što ćemo danas čitati, zapravo biti će ista ta tema uzeta iz Otkrivenja sedam crkvenih doba, znači iz trećeg poglavlja, znači gdje govori brat Branham o Efeškom crkvenom dobu. Ali ajmo najprije pročitati Otkrivenje, dakle ajmo pročitati od prvog stiha dalje. Kaže ovako: anđelu crkve u Efezu napiši. Ovo govori onaj koji drži sedam zvijezda u svojoj desnici, onaj koji hodi posred sedam zlatnih svjećnjaka. I naravno, ako bi se sad vratili i čitali prvu glavu, znali bi da je to Isus Krist sam. Znači, glasniku prvog Efeškog doba ne govori tek neki anđel, već govori Isus Krist sam. I kaže ovako: znam tvoja djela i tvoj trud i tvoju postojanost i kako ne možeš podnijeti opake. I sada ovaj dio: i iskušao si one koje tvrde da su apostoli, a nisu, i otkrio si da su lažljivci. Danas nećemo zapravo govoriti o te dvije loze, već ćemo se kroz ovu temu, kako su
ljudi u prvom efeškom, znači crkvenom dobu, otkrivali lažne apostole, zapravo kroz tu temu želimo pogledati s jednog drugog ugla zapravo koliko je važno imati čisto i jasno otkrivenje riječi Božje, koliko je važno biti na čistoj otkrivenoj riječi. Ajmo još jednom pognuti naše glave. Dragi nebeski Oče, otvorili smo Tvoju riječ, Gospode, ali bez Tebe, bez Tvog Duha Svetoga, Gospode, koje će najprije progovoriti riječi kroz moja usta, Gospode, i onda otvoriti naše duhovne uši da to možemo čuti i srce otvoriti da možemo to primiti, Gospode. Bez toga neće biti nikakvog efekta u našim životima, Gospode. Stoga Te molimo da zaista preuzmeš ovu službu pod svoju kontrolu, Gospode, u svoje ruke, i nek se ispuni Tvoja potpuna volja, Gospode, u našim životima, u ovom trenutku, Gospode. I sve ono što Ti želimo reći je da zaista iskreno u srcu iščekujemo čuti od Tebe, Gospode. I neka nam zaista naše duhovne uši budu otvorene i naša srca otvorena, Gospode, kako bi mogli i čuti i primiti čistu, otkrivenu riječ, Gospode, od Tebe. To je jedina stvar, Gospode, koja vodi u vječnost, to je jedina stvar koja vodi u Tvoje naruče, Gospode, da možemo čuti i biti poslušni Tvojoj riječi za ovaj čas, Gospode. To Te molimo u ime Gospoda Isusa Krista. Amen. Amen. Možete sjesti. Amen. Dakle, kao što sam spomenuo, ima nekih 4 godine unazad, kako smo u našoj lokalnoj crkvi prolazili, bila je serija možda nekih 7-8 propovjedi na temu dvije loze, prava i lažna loza unutar onoga što zovemo kršćanstvo, unutar onoga što sebe identificira kao kršćanska crkva. Kažem, nećemo danas o toj temi, ali iskoristit ćemo tu temu da zapravo vidimo koliko je važno istinsko otkrivenje. Čitat ćemo većinu teksta, zapravo, kao što sam već rekao, iz Otkrivenja 7 crkvenih doba iz te knjige, i to iz 3. poglavlja, i to čak pod poglavlja Krist hvali svoje. Znači, Krist je identificirao svoje u tom prvom efeškom dobu i pohvalio ih, i jedan dio te pohvale smo sada upravo već čuli. I kaže ovako, znači, iskušao si oni koji tvrde da su apostoli, a nisu, i ustanovio si da su lažljivci. I sad brat Branham komentira dalje, kaže, o kako je to bezobzirna izjava. Iskušao si one koji sebe nazivaju apostolima. Nije li to drsko? Kakvo pravo imaju ljudi iskušati one koji sebe nazivaju apostolima i kako ih iskušavaju? O, volim ovo. Znači, brat Branham je tu postavio 2 pitanja. Kaže, da li ljudi uopće imamo pravo iskušati ljude koje sebe nazivaju apostolima, da provjerimo jesu li oni istinski apostoli? Što znači apostol? Apostol je onaj koji donosi evanđelje. Apostol je onaj koji donosi radosnu vijest od Boga. I znači, da li imaju ljudi pravo iskušati one koje sebi nazivaju apostolima? I onda drugo, isto tako, vrlo bitno pitanje, i kako ih iskušavaju. Još jednom, i još nekoliko puta ću ponoviti, dakle, ovom temom, i ovaj tekst koristimo i ovom temom pristupamo u vidu toga da vidimo koliko jako bitno je, znači, imati potpunu otvorenu riječ i ne odstupati od toga niti jednu riječ. I kaže dalje brat Branham, tu je ovdje u Galačanima 1.8. i citira apostola Pavla, znači kaže, ali kad bismo vam mi ili pak anđeo s neba propovjedali bilo koje drugo evanđelje od onoga kojeg smo vam već propovjedali, neka je proklet. Interesantno, pazite, interesantna je jedna, meni je interesantno, uvijek kad čitam taj stih, a znamo da je brat Branham često puta to citirao i često puta nailazimo u njegovim propovjedama na taj stih, je interesantno mi je bilo to da Pavle nikoga nije izuzeo, čak ni samoga sebe. Pazite, glasnik prvog crkvenog doba, on je znao da je dobio poruku od Boga. On je bio u prisustvu svetla koje ga je oborilo sa konja,
on je oslepio zbog toga, Bog mu je čisto izravno progovorio. I taj Pavle koji je onda bio 3 godine u pustini i dobivao izravno otkrivenje od Boga, i znamo kako se to događalo, on je rekao da je morao ostaviti sve što je do tad naučio. Sve što je do tad naučio. Jedna jako, jako, jako važna stvar je da ostavimo sve što smo do tada naučili. Ispričat ću vam jedno interesantno svjedočanstvo iz mog vlastitog iskustva života. Vjerojatno neki to već znaju i čuju. Vi znate da, znači, sestra Darija, sestra Anka, sestra Stanka i mi zapravo dolazimo mi smo se zapravo obratili u poruku u baptističkoj crkvi, gdje smo dobili poruku iz ruke supruge pastora te crkve. I taj pastor je isto tako, ajmo reći ovako, bio simpatizer poruke i on je puno tema za svoje propovjedi crpio iz poruke. Međutim, u ono vrijeme kada smo mi bili tamo i slušali te propovjedi, mi nismo bili toga svjesni. I onda kad smo dobili poruku, znači određeno vrijeme nismo bili svjesni, onda kad smo dobili poruku u ruke i kad smo počeli čitati, ja sam pomalo već mogao identificirati u pojedinim njegovim propovjedima, o, pa on je to citirao iz propovjedi brata Branhama, iz ove propovjedi i tako dalje. Međutim, što se onda dogodilo? Kad smo mi zapravo vidjeli da to što je on bio simpatizer je bilo u redu, ali on nije imao puno otkrivenje poruke, i onda sam ja shvatio da čak nešto što mi se činilo da je bilo ispravno naučavano, shvatio sam da upravo zbog tog manjka njegovog otkrivenja on je to pogrešno protumačio ili stavio u pogrešan kontekst ili bilo što. I ja sam se zaista u jednom trenutku našao, to ti je bilo 92. godine, ja sam se u jednom trenutku našao, ono, čitam poruku, prisjetim se da sam to čuo, ali kao da ja imam drugčije otkrivenje onoga što sad čitam od onoga što sam čuo od njega. I shvatio sam u određenom trenutku, ja sam rekao, Bože, očisti sve ono staro što sam čuo, očisti sve ono što sam čuo i što sam mislio da sam već naučio, jer zaista trebam imati čist izvor, trebam imati riječ iz čistog izvora, a ne mješavinu nečega što je bilo jako blizu toga, ali nije bilo točno u centru toga. I sad pazite, sad nailazimo Pavla koji samoga sebe stavlja i kaže, ljudi, čujte, ako bilo tko, čak i ja sam, Pavle, glasnik prvog crkvenog doba, vratim se k vama i kažem vam nešto što je suprotno od onoga što sam vam već donio po otkrivenju, po originalnom otkrivenju, onda to odbacite, onda nemojte to prihvatiti, ili kao što je on rekao, ako bismo vam mi ili pak anđeo s neba propovijedali bilo koje drugo evanđelije od onoga ko smo već propovijedali, neka bude proklet. Sad brat Branham nastavlja i kaže, apostoli su ti koji su ljudima donijeli originalnu riječ. Ta se originalna riječ nije mogla mijenjati čak ni jedna točka, ni zarez. Mi znamo kada je Sotona, i pazite ono što je najbitnije, doći ćemo, malo se preskačem, ali želim to jako, jako dobro podvući jer je vrlo bitno. Kada je Sotona došao Evi, on nije rekao Bog ne postoji. On nije rekao njegova riječ je lažna, on je lažo, on nešto govori, ali u istinu je istina sasvim druga. Ne, on je potvrdio istinitost njegove riječi, samo je jednu malčicu promijenio. I to je bacilo cijelo čovječanstvo u grijeh. I nemojte misliti da Sotona danas ne pokuša ništa ovoga sličnog napraviti. I sad pazite, jednu stvar, mislim, tako ja vidim stvar. On ne može doći meni pentakostalnom porukom i jednostavno me nekako obmanuti. Ne može, ne može. Jer je pentakostalna poruka toliko fundamentalno drukčija od onoga što smo mi primili od proroka. Nego što će on pokušati? On će pokušati doći
sa citatom proroka, on će pokušati doći sa nečemu što izgleda da je uzeto iz poruke, ali će to imati neko svoje tumačenje, to će imati neko obrazloženje koje ne dolazi iz uma Božje. Pazite, što je poruka? Poruka je nešto što sam ja recimo, evo, imam neku poruku, ne znam, na nekom sam sastanku i sad ja ću zakasniti kući, ja uzmem, ne mogu nazvati jer je usred sastanka sam, ja uzmem telefon i napišem Stanki SMS i kažem, slušaj, ovaj sastanak će se razvući do 5 sati, ja dolazim kući tek u 5:30. Znači, ja njoj šaljem poruku. A što je to poruka? To je zapravo moja misao, to je nešto što sam ja smislio, ja sam vidio neke okolnosti, neke stvari i onda sam to smislio i putem riječi Stanki javio što će se dogoditi. Dakle, ne očekuj me u 5:30, doći ću u 5:30. I to je točno to što je Bog napravio, ne samo kad je napisao Bibliju, nego svaki put kad bi on poslao svog glasnika, pa i glasnika ovoga doba. On je zapravo ono što je on mislio, svoj plan, svoju viziju, je nama javio preko te poruke. I ljudi moji, ja ne želim ništa manje nego to da vidim što je bilo u Božjem umu, da shvatim što je njegova volja, što je njegov plan. Znači, kada čitam ovu poruku, kada čitam ovu Bibliju, ja ne želim neko svoje vlastito mišljenje. I ispričavam se, ali ja ne želim ni vaše mišljenje. Ja želim misao Boga. I to je jedino što je ispravno. I upravo zbog toga, ako se vratimo u Edenski vrt, Sotona nije rekao, ne, Bog ne postoji. Ili Sotona nije rekao, ne, njegova poruka je pogrešna. Ne, nego je on došao vlastitim tumačenjem poruke njihovog dana. Jer pazite, njima, ajmo se postaviti u to vrijeme, njima je Bog prišao i rekao, možete jesti od sveg drveća u ovom vrtu, ali ako jedete od ovog vrta, od ovog drveta spoznaje dobroga i zla, taj moment vi ćete umriti. To je bila poruka njihovog dana, jel tako? To je bila poruka njihovog časa. I Sotona je došao i dao svoje vlastite tumačenje na poruku svoga časa. Upravo zbog toga kažem, mene baptistička, mene pentakostalna, mene luteranska poruka ne može zbuniti, ne može, uopće me ne može ovoga obmanuti. Ja znam da je jedino što je opasnost i o čemu je Pavle govorio kao glasnik, je rekao, slušajte, mi smo vam donijeli evanđelije, sad ako netko dolazi i dođe i pokuša vam nešto drugo reći u smjeri toga što smo vam mi već govorili, onda to odbacite, to dolazi od đava i neka on bude proklet. Ajmo još jednu stvar pogledati. Brat Branham je tu interesantno u prvom pečatu 36. ovoga apostrova, odnosno alineja, kaže ovako. Kaže, želim apsolutno danas, ja se nadam da ste vi ljudi duhovni. I kaže, ja bi na ovome, govori o tekstu prvog pečata, šestom pečatu, odnosno šestoj glavi otkrivenje, kaže, ja bi napravio jednu jako veliku grešku ako ne bi bilo u 12 sati danas da je došao Duh Sveti u sobu i popravio me na nečemu što sam ja upravo zapisivao da ću reći. I sad se postavimo u situaciju. Govorimo o glasniku ovoga doba, je li tako? Govorimo o čovjeku koji je bio jedan na jedan sa Bogom. Govorimo o čovjeku koji je dobivao već godinama, to je bilo 63. godine, koji je već desetljećima dobivao otkrivenja izravno od Boga. Ako se samo sjećamo kako je on s njim razgovarao u špilji, kako mu je nadprirodno ukazao biblijske riječi, anđel, možete zamisliti, anđeo sam mu je došao i satima raspravljao s njim o Bibliji.
Mislim, koliko nas bi to željelo? Ja definitivno bih želio da mi anđeo od Gospoda sam osobno dođe i da mogu s njim razgovarati. Znate koliko pitanja bi ja imao? Koliko pitanja koje su meni nerazjašnjena? Koliko pitanja bi ja imao za njega? Ali upravo to se dogodilo proroku. Upravo to. On koji je imao na tisuće i tisuće vizija, njemu su dolazile inspiracije koje su se potvrđivale riječ za riječ, riječ za riječ. Taj čovjek je namjeravao nešto zapisati, ali to je bilo pogrešno. I sad jedna interesantna stvar, samo da ovako spomenemo kad već govorimo o toj stvari. Kako Bog brine da njegova poruka bude ispravna. Znači u trenutku kada je njegov potvrđeni prorok bio na tome da napravi grešku, došao je anđeo s neba i rekao, čekaj, stani, ovo si pogrešno shvatio. I kaže, to je bilo tog ponedjeljka, 18. marta 63. godine, kada se on pripremao na večernju službu gdje je želio donijeti poruku u pečatima. Ajmo sad samo malo dublje pa ćemo vidjeti što se događalo taj dan. 37. stih, odnosno 37. alineja, kaže ovako. Kaže, ja sam to uzimao iz nekog starog konteksta. Ja nisam imao ništa o tome i sada ja nisam znao, ja ne znam sada što je drugi pečat, ništa više od ničeg, kaže. Ali ja sam imao neki stari kontekst ili nešto o čemu sam ja govorio već nekoliko godina i to sam zapisivao. I ja sam prikupio taj kontekst od doktora Smitha i mnogih velikih izvanrednih učitelja, od tuda sam ja to uzeo, i sve, znači što su oni vjerovali, ja sam to i svi su oni isto vjerovali, ja sam to zapisao. Ja sam se upravo spremao da kažem, znači, ja ću to prostudirati sa tog stajališta. Govorimo o glasniku koji je bio podignut zbog toga da novoj eri, novome dobu donese poruku za to doba. I on je rekao, slušajte, svaki propovjednik, pa i brat Branham, je morao imati neku osnovu na kojoj bi pripremio tu propovjed. Shvaćamo. Bog je njega poslao, vratio se iz Arizone gdje je preselio prije dobra dva mjeseca i vratio ga, i znamo kako je to bilo nadprirodno, ali nećemo u to ulaziti sada, i njega je vratio u Jeffersonville da otvori sedam pečata i propovijeda temu sedam pečata. I također nećemo danas ulaziti u to koliko je to krucijalna, znači značajna tema bila. To je ono što je zapravo dovelo prisustvo Isusa Krista ponovo na zemlju. To je ono što je vratilo prisustvo ženika na zemlju. I sada, tu poruku je on pripremao najbolje koliko je znao. Bio je iskren, bio je ponizan i sad, ja ga vidim kako je on bio u sobi i sad on je znao da je velika odgovornost pred njim i sad što će on napraviti? Sad je izvukao sve zapiske koje on ikada skupio i imao i kaže, već sam nekoliko puta govorio o tim temama i sad ja sam sve te zapiske imao i sad sam se spremao da počnem pisati što ću danas govoriti i onda je došao anđeo i rekao, slušaj, ovo je pogrešno. I dao mu je otkrivenje prvog pečata. Još jedna stvar koju smo upravo pročitali. Što je rekao? Kaže, to je bio ponedjeljak, 18.3.63. Kaže, ja ne znam što je drugi pečat. Znači, znamo da je drugom pečatu on propovjedao sljedeći dan, 19.3. To je bilo sad navečer, 18.3. kada je on propovjedao o prvom pečatu. I on je u tom trenutku bio svjestan. Kada mu je anđeo došao sa potpuno novim otkrivenjem kojeg nitko do tada nije dobio, brat Branham je postao svjestan da nema pojma što će biti u drugom pečetu, što će biti u trećem pečetu. On se oslanjao na stare dobre učitelje. Ajmo vam što reći. Znate, brat Lonnie Jenkins je jednom to vrlo dobro rekao. Kaže, dok Bog ne da otkrivenje, mi svi imamo legitimno pravo
čitati u Bibliji i imati neko svoje mišljenje. Pazite, Bog je nešto dao zapisati po nekom proroku. Ajmo se postaviti u početak 63. godine, je li tako? Bog je zapisao da će doći sedmi anđeo koji će otvoriti sve tajne, odnosno da će Bog preko njega otvoriti sve tajne i tako dalje. Mi smo sad u januaru 63. znači otkrivenje sedam pečata još nije došlo i tako dalje. I mi svi možemo čitati tih sedam pečata i imati nekakvo mišljenje. I bili su tu, kaže, odlični ljudi, doktor Smith i svi ti veliki učitelji koji su razmišljali, pokušali shvatiti te tajne i onda su pisali knjige i razlagali i snimali propovjedi i tako dalje. I kaže, ja sam uzimao iz tih zapiska. Ali došlo je prelomno vrijeme. Došlo je vrijeme kada je Bog rekao, sada je nastupilo vrijeme da ja dam istinsko otkrivenje što tih sedam pečata znači. I kažem, brat Lonnie Jenkins je dobro rekao. Kaže, dok Bog ne da to otkrivenje, svi možemo imati svoje mišljenje i sve je okej. Okay. I Bog se na nikoga neće naljutiti, jer Bog zna da nije dao otkrivenje. I znači, a mi u želji da shvatimo što bolje Boga i Božju riječ, pokušamo svojim mislima, svojim umovima shvatiti što se dogodilo. Ali kad Bog dolazi, on dolazi otkrivenjem, izravno otkrivenjem, izravno kroz njegovog glasnika. I kada on to objavi preko njegovog glasnika, onda prestaje vrijeme kad svatko može imati svoje mišljenje. Jer onda je Bog progovorio. Onda je na nama da pratimo i uzmemo tu istinu i vjerujemo. Jer kada Bog jednom odluči, sada ću čovječanstvu, sada ću ljudima objasniti što sam ja time mislio, onda nema više izgovora i nema više alternativnih misli. Jer imamo, izvor se otvorio, samo moramo doći k tom izvoru i piti i primiti to otkrivenje. Ajmo sad, vratimo se pomalo nazad i sad kažem, bitno vidimo kako je brat Branham sam mogao pogriješiti da nije došao anđeo s neba. Ajmo preskočiti samo nešto, želim preskočiti, jer mi je tu jako važno na ovome mjestu da ovoga pročitamo. To ćemo se sad idemo u četvrto poglavlje knjige sedam crkvenih doba, znači u smirensko doba, i pred sam kraj, zadnja stranica kaže ovako. U svakom dobu imamo sasvim isti obrazac, zato svjetlo dolazi kroz nekog od Boga danog glasnika u određenom području, i zatim se od tog glasnika tamo širi svjetlo kroz službu drugih koji su vjerno poučeni. Već smo to čitali, ali to mi je tako bitno, znate. I sad, ja sam istraživao, faithfully taught je zapravo u originalnom engleskom jeziku, samo jednom brat Branham u svim snimljenim propovjedima upotrebi te riječi. Znači, pazite, Bog pošalje glasnika, je li tako? I Bog, vidite kako on drži pod kontrolom svoga glasnika. On neće dopustiti da će on reći nešto pogrešno, jer to nije njegova, to nije glasnikova poruka, to je poruka Božja. Ako, vidite, kakav bi bio Bog da kaže, evo, sad ću ja ljudima javiti poruku, sad ću ja javiti moje misli, objaviti moje misli, i onda bi uzeo čovjeka i taj čovjek bi nešto po Božjoj volji, pa onda bi nešto po svome i napravio bi čistu zbrku. Kakav bi to Bog bio da bi dozvolio nešto tako? Znači, on bi po svom planu želio ljudima dati čisto i jasno otkrivenje i onda bi izabrao posudu koja bi to sve zabrljala. Što vidimo iz toga? Prvo kao prvo, kad Bog bira posudu, pažljivo bira posudu. Izabrat će nekoga koji će mu biti potpuno predan. I to se ne odnosi samo na glasnika, to se odnosi zapravo na sve koje on upotrebljava u svojoj službi. To je prva stvar. Jer nema mjesta čovječjeg u Božjoj poruci. Već samo ime govori, to je Božja poruka, to je Božja misao, to je Božja riječ. Znači, ako želi Bog donijeti svoju misao, svoju poruku, svoju riječ, onda će on držati sve pod kontrolom da čovječja misao, čovječja riječ neće ući u taj kanal. To će ostati čisto. I upravo zbog toga kaže, isti obrazac u svakom dobu
Znači, svjetlo dolazi kroz nekog od Boga dana glasnika u određenom području i zatim se od tog glasnika tamo širi svjetlo kroz službu drugih koji su vjerno poučeni. Ajmo raščistiti jednom za svakda. Znači, nema tape-only ministrija. Znamo da u svijetu određeni vjernici samo sjede kući i slušaju zapravo propovjedi brata Branhama. I ne ulaze, ne odlaze u nikakvu crkvu, nemaju svoje crkve, nemaju svoga pastira i tako dalje. Ove riječi u potpunosti to demantiraju, takav pristup. Što je rekao brat Branham? Bog podige glasnika u jednom području, je li tako? I onda se ta poruka raširi kroz ljude koje su vjerno poučeni. Je li tako? Znači, tape only ministrija nema. Znate u čemu je poanta? Brat Branham je donio, ali nećemo ulaziti, to će biti jedno vjerojatno posebna propovjed u vezi toga. Bog kada donosi poruku, on je donio poruku kroz glasnika, je li tako? Ali u to vrijeme on nije donio potpuno otkrivenje toga. I onda oni koji su bili vjerno poučeni, znači peterostruka služba, preuzela je tu riječ i nastavila propovijedati istu riječ pod pomazanjem istoga duha pod kojim je bio i brat Branham. Ne može biti drukčije. Ne može biti drukčiji duh i ista riječ i isto značenje. I da bi onda, kako je vrijeme prolazilo, ta peterostruka služba pokazivala na ono što je Bog ispunjavao kroz razdoblje. Baš jednu stvar sam uvijek priželjkivao, da bi možda imao vremena s bratom Lonijem Jenkinsom ili recimo sa bratom Edom Biskalom koji je još živ. Da bi ga recimo doveli i rekli: brat Ed, daj molim te uzmi si vremena, uzmi si koliko sati želiš, i daj nam objasni kroz svoje oči kako si ti doživljavao otkrivanje poruke kroz vrijeme. Vi sami znate kako je brat Biskal svjedočio da u određeno vrijeme nije imao određenog ovoga. Znate, brat Branham je recimo govorio o zmićevom sjemenu, on je to slušao i tako dalje, ali on je trebao određeni trenutak da je dobio otkrivenje i da je shvatio to. I tako dalje. I onda kada je brat Branham bio uzet s ovoga, sa scene, kada je bio uzet i otišao je k Bogu, kako? Baš kažem, želio bi ga pitati: brate Ede, kako se to onda kroz razdoblja, kako su dolazila ta otkrivenja? Sjećamo se, u 86. on je imao jednu propovjed Administration of Son of Man. Pazite, 86. godine, 21 godinu poslije odlaska brata Branhama, on je dobivao otkrivenje da je sin čovječi ovdje na zemlji. Znači, peterostruka služba, oni koji su bili vjerno poučeni, oni su donosili i još uvijek donose poruku kako se ona otkriva kroz današnji dan. Jer Bog sve više i sve više otkriva, je li tako? Upravo zbog toga ne može biti samo tape only ministry. Jer Bog koristi taj način. Ok, ajmo dalje. Rekao sam, vjerojatno ćemo jednom sasvim odvojenu službu o tome. I kaže ovako: znači, zato svjetlo dolazi kroz nekog od Boga danog glasnika u određenom području i zatim se od toga glasnika tamo širi svjetlo kroz službu drugih koji su vjerno poučeni. Ali naravno, svi ti koji, to su sad riječi brata Abrahama, ali naravno, svi ti koji iziđu ne nauče uvijek koliko je neophodno govoriti samo, i to je iz originalne Biblije, odnosno iz originalne knjige koju je revidirao brat Branham, podvučeo velikim štampanim slovima. Samo, znači samo ono što je glasnik rekao. Znači, ako sam ja u službi Boga pozvan da kao vjerno poučeni proširim tu poruku u području gdje je on mene izabrao da ja propovjedam,
Ja moram govoriti samo ono što je glasnik rekao. To ne znači da moram ja samo citirati njegovu riječ, to nam je jasno. Ali ono što ja govorim mora biti po riječi i po duhu upravo to što je glasnik govorio. Znači, tu nema mjesta za moja vlastita mišljenja, tu nema mjesta za moje vlastite filozofije i tako dalje. I kaže dalje, sjetite se, Pavao je upozorio ljude da kažu samo ono što je on rekao. 1. Korinčanima 14.3.7. Misli li tko da je prorok ili pak duhovan, neka prizna da su to što vam pišem Gospodinove zapovjedi. Što? Zar je od vas riječ Božja izišla? Ili je samo k vama došla? Znači, apostol Pavle kaže, niste vi izvor riječi Božje. Riječ Božja je ona koja je došla k vama. Zato obratite da ono što je došlo k vama, samo ono prepričavate, samo to svjedočite i samo to vjerujete. I sad govori ponovo o tim ljudima koji nisu vjerno poučeni i koji, kao što je rekao, nisu naučili koliko je neophodno govoriti samo ono što je glasnik rekao. I kaže on njima, oni tu dodaju ili tamo oduzmu. I ubrzo poruka više nije čista i probuđenje se ugasi. Zašto smo mi imali ove događaje kroz 7 crkvenih doba? Upravo kroz to. I vidjet ćemo kasnije, naravno, to je počelo već u prvom crkvenom dobu. Koliko moramo biti pažljivi da bismo čuli jedan glas? Jer duh nema nego jedan glas koji je glas Boži. Pavao ih je upozorio da kažu ono što je on rekao, tako je učinio i Petar. Upozorio ih je da čak ni on, Pavao, nije mogao promijeniti nijednu riječ onoga što je dao po otkrivenju. O koliko je važno čuti Boži glas preko njegovih glasnika i zatim reći ono što im je bilo dano da kažu crkvi. Znači, čuti njegov glas, Boži glas, kroz od Boga danog glasnika i onda reći samo ono što je dano da kažu crkvama. I kaže, nadam se da sada počinjete uviđati, možda sada možete razumjeti zašto ne odobravam fundamentaliste i pentakostalce. Ja se moram držati riječi na način koji je Gospod otkrio. Dakle, nisam tu to potpuno obuhvatio, za to bi trebala zasebna knjiga, ali uz pomoć Gospoda imat ćemo mnogo službi, kazeta i poruka o svim ovim stavkama da vam pomognemo razumjeti i posložiti cijelo pismo. Tko ima uho, neka čuje što duh govori crkvama svakoga doba. U svakom je dobu bio isti zov. Čujte što duh govori. Ako ste kršćanin, vratit ćete se onome što duh naučava, to jest riječ ovoga doba. Svaki glasnik svakom dobu propovjedat će tu riječ. Svako svježe i istinsko probuđenje bit će zato što su se ljudi vratili riječi za svoje doba. Znači, sve one benefite koje mi dobivamo, isključivo dobivamo zbog toga jer smo se vratili riječi Božjoj, kako je ona bila otkrivena kroz glasnika doba u kojemu mi živimo. Nemojte me pogrešno razumjeti. Kad mi to napravimo, naravno da iz toga proizlaze dobra djela. Naravno da kroz toga proizlaze nekakvi napori na koje nas je naveo Bog po svome Duhu Svetome da se prijevodi, da se evangelizira, da se organizira razne skupove i tako dalje. To je sve posljedica, ali to je sve posljedica toga da smo se vratili istini. Jer kad smo se mi vratili u istini, onda nas je Bog uveo u pravi kanal i to što sam malo prije nabrojao samo je manifestacija da smo u ispravnom kanalu. Ali kao što bi brat Branham obično rekao, nemojmo stavljati voz ispred konja, znači prva i najbitnija stvar je da su se ljudi vratili istini. Sva ova dijela, sva promjena karaktera, sve ono što je onda došlo je kao posljedica toga da su se ljudi vratili istinskoj riječi. I kaže ovako, i kaže
Zov svakog doba je ukor. Ostavili ste riječ Božju, pokajte se i vratite se riječi. Od prve knjige u Bibliji, Postanka, do posljednje knjige, Otkrivenja, postoji samo jedan razlog za Božje nezadovoljstvo. Ostavljanje riječi. Znate, kao što je brat Branham rekao, pušenje, pit, pušit, lagat, to nije grijeh, to je samo atribut grijeha. Grijeh je samo jedan, nevjera. Ostavio je čovjek riječ i ti atributi onda slijede. Ostavio je čovjek riječ i ti atributi slijede. Međutim, kada čovjek primi riječ, onda slijede drugi atributi, upravo ono što smo malo prije nabrajali. I postoji samo jedan lijek za ponovo stjecanje njegove naklonosti, natrag k riječi. U Efeskom dobu i u ovom dobu i u svakom dobu koje razmatramo vidjet ćemo da je ovo istina. I u posljednjem ćemo dobu koje je naše doba naći zamračenje riječi, potpuno odmetništvo koje završava u velikoj nevolji. Ako ste istinsko sjeme, ako ste istinski kršteni Duhom Svetim, cijenit ćete njegovu riječ više od svoje neophodne hrane i žudjeti, živjeti po svakoj riječi što izlazi iz usta Božjih. Ovo je moja usrdna molita za sve nas, neka bi čuli što Duh donosi iz riječi za danas. Ok, ajmo se vratiti. Dakle, brat Branham je rekao dalje, znači sad se vraćamo u treće poglavlje i kaže ovako. Vidite, Pavao je znao da je prvo otkrivenje bilo ispravno. Bog ne može dati prvo otkrivenje, a zatim drugo otkrivenje. Kad bi to učinio, predomišljao bi se. Sad nastavlja i kaže, on može dati otkrivenje i zatim mu nadodati kao što je učinio u Edenskom vrtu, kada je ženi obećao sjeme, a zatim je kasnije odredio da sjeme treba doći kroz Abrahama i zatim je kasnije rekao da će doći istim krvnim lozama u Davidu. Ali to je bilo isto otkrivenje, samo je ljudima dalo više informacija da im pomogne prihvatiti ga i shvatiti. Znate, kada je on prišao Evi, on je već znao da je to sjeme Krist, jel tako? I on je točno znao da će to sjeme doći preko Abrahama i Sare. I on je točno znao da od Abrahamovih praunuka, znači 12-orice sinova Jakova, da će to doći kroz Davidovu liniju. On je to sve vrijeme znao. Samo je pomalo otkrivao sve više i sve više i sve više. Evi je rekao, dobit ćeš sjeme i to sjeme će satrt glavu zmicu, jel tako? Onda je rekao Abrahamu, kroz tvoje sjeme biti će sjeme jednina, biti će blagoslovljeni svi narodi zemlje. To zaista nije bio Izak. Mi, Hrvati, Slovenci, nemamo nikakvog blagoslova zbog Izaka, jel tako? Ali to sjeme je bio Krist. Znači, kada je otkrivao tu istinu, Abraham, on je govorio o istom sjemenu kao što je govorio Evi, samo je dao malo dublje otkrivenje toga. I onda je rekao da će doći kroz Davida. I mi znamo da su također Marija kao i Josip došli iz te linije, Davidove linije, i da je po njima došao, po njima. Znači u toj liniji, u toj obitelji, Bog je sebi stvorio tijelo i rodio se. I bio je to sjeme koje je ispunilo to proročanstvo. Kaže ovako, ali Božja riječ se ne može mijenjati. Sjeme je došlo točno onako kako je otkriveno. Aleluja. A pogledajte što su ti lažni apostoli činili. Došli su sa svojom vlastitom riječi. Ovi Efežani poznavali su riječ onakvu kakvu ju je Pavao naučavao. Bili su puni Duhoga Sveta polaganjem Pavlovih ruku. Sjećamo se, pročitat ćemo malo kasnije. Kaže, pogledali su te lažne apostole u oko i rekli, vi ne govorite što je Pavao rekao, vi ste stoga lažni. O, to rasplamsa moje srce, vratite se riječi,
niste vi ti koji zapravo iskušate apostola i proroka i učitelja. Riječ je ta koja ih iskušava. Dakle, brat Pavle, odnosno brat Branham, pitao se dva pitanja u početku. Da li nije drsko iskušati apostole? Vidjeli smo da nije, da je to zapravo zadatak naš. A druga stvar je, kakav test će dati apostolima? I rekao je test riječi. Niste vi, nisam ja, nisi ti koji zapravo provjerava ono što čuje. Nešto nađemo na internetu pa se oduševimo, ali ajmo istestirati. Znate, biti ću otvoren. Ajmo ne sve što ima ime Branham i poruka ovoga časa, nemojmo vjerovati svemu što čitamo. I nije neispravno i nećemo povrijediti niti Boga, niti čovjeka, ako to što čitamo pod imenom poruka ovoga časa stavimo na test riječi. Riječ je ona koja testira, ne mi. Ajmo postaviti na test riječi. Jer puno toga ima, puno, znate, ne znam, sad vjerojatno već 15 i više godina, propovjedi su dostupne na internetu preko PDF-a, dostupne su u MP3 formatu, znači u zvučnom zapisu. Znate koliko milijuna ljudi je moglo to pročitati i stvoriti neko svoje mišljenje. I napisati neko svoje mišljenje. I staviti u neki svoj kontekst viđanja Boga i shvaćanje ovoga doba i toga što se događa. I upravo to je ono što nas Pavle poziva. Testirajte ovakve apostole, testirajte ovakvu poruku. Nećete niti povrijediti Boga, niti ćete povrijediti tog čovjeka. Pazite, u pitanju je tvoja i moja vječnost. To je moja odgovornost do Boga da ja uzimam čistu hranu sa kojom se hranim. Jel' tako? Jer ako se ja ne hranim čistom hranom, kako ću onda moći ohraniti svoj život? Brat Branham nas je pozvao upravo to, vjerno poučavanje poruke i ono što ljude dovodi. Čista riječ, vratiti se natrag riječi, to je ono što donosi život. I to je ono što uklanja Božje nezadovoljstvo. Vratiti se čistoj Božjoj riječi. Znači, mi smo odgovorni prema našem nebeskom Ocu da kad uzimamo duhovnu hranu, uzimamo je iz čistog izvora. Ajmo dalje. Kaže ovako. Dakle, oni, Efežani, bili su puni Duha Svetoga polaganje Pavlovih ruku. Pogledali su te lažne apostole u oko i rekli, vi ne govorite što je Pavlo rekao, vi ste stoga lažni. Kaže, o to rasploncao moje srce, vratite se riječi, niste vi koji zapravo iskušate apostola i proroka i učitelja, riječ je ta koja ih iskušava, velikim štampanim slovima. Kaže ovako, jedno od ovih dana doći će prorok u Laodicejskom crkvenom dobu. Brat Branham govori o proroku Laodicejskog doba. Kaže, i znat ćete je li on onaj pravi poslan od Boga ili ne. Da, hoćete. Jer ako je on od Boga, velikim štampanim slovima, sada puno riječi, kaže, bit će u toj riječi točno onako kako ju je Bog dao Pavlu, neće se ni na trenutak odaljiti od te riječi, ni za jednu jotu. Kraj velikih štampanih slova. I nastavlja, u tom posljednjem dobu, kad će se pojaviti mnogi lažni proroci. Još ću se jedno vratiti na taj nesretni internet. Znate koliko stranica koje objavljuju nešto vezano za poruku ovoga časa možete naći? Ma ne više stotine, tisuće, možda 10.000 takvih stranica. Ja ću biti sad malo drzak, ali među tim stranicama postoje mnogo lažnih proroka. Samo citiram ono što je brat Branham rekao. Mnogo lažnih proroka. Gledajte i vidite kako će vam oni neprestano govoriti. Sad pazite, jedan test, odnosno jedna stvar po kome
po kojoj vrlo brzo shvatite, kaže brat Branham, da čovjek nije inspiriran istinskim Božjim duhom, je sljedeće. Kaže, gledajte i vidite kako će vam oni neprestano govoriti da, ako ne vjerujete njima i onome što oni kažu, da ćete biti izgubljeni. Je li to tako? Ha? To svi kultovi rade. To svi voditelji kulta rade. E, ljudi, ako vi ne vjerujete onako kako ja naučam, ako vi ne vjerujete, ako vi imate neko svoje osobno, idete u pakao, vi ste izgubljeni. Jedini put spasenja je da prihvatite moju poruku. Ajmo se vratiti k Pavlu, što je Pavle rekao i što je brat Branham bezbroj puta ponavljao. Čak ako ja ili anđeo dođemo s neba i propovjedamo drugčije evanđelije od onoga što smo vam već donijeli, neka bude proklet. Pavle je za sebe rekao, ljudi, ako ja dođem na taj način, nek budem proklet. Kaže dalje, ali kad na scenu dođe taj prorok posljednjeg dana, ako je on zaista taj prorok, on će vikati. Što će sad vikati ispravni istinski prorok? Što će vikati svaka istinska ispravno poučena posuda Božja koju Bog upotrebljava za propovjedanje riječi? Što će ona vikati? Vratite se riječi ili ste izgubljeni. Ne vratite se mom učenju, ne vratite se mojoj crkvi, ne vratite se mojoj organizaciji, ne vratite se mom planu kako širiti ovo, ono i tako dalje. Ne, nego vratite se riječi ili ste izgubljeni. On neće graditi na privatnom otkrivenju ili tumačenju, već na riječi. Amen i amen. Istinski Božji sluga svaki put će reći, ljudi moji, čitamo istu Bibliju, čitamo istu poruku. Ako sam nešto pogrešno rekao, dođite. Ja želim znati ako nisam u pravu. Ja želim biti na čistoj riječi. Svaki istinski sluga Božji želi biti u potpunoj Božoj volji i propovijedati čistu Božju riječ, jer zna da time dolazi spasenje ljudi. I svaki istinski Božji sluga, zašto? Brat Branham bi popovedao nekoliko puta, znači kako se kaže, running of the presence of the God, znači bežati iz Božje prisutnosti. I govori često puta o Božjim slugama, o propovjednicima, koji kada ih Bog zove u službu, oni ne žele imati ništa s tim. Zašto? Jer znaju kakva je odgovornost. Jer znaju da moraju biti u Božjem kanalu, moraju biti u Božjem duhu i moraju donositi samo istinsku riječ Božju, točka. I ne samo riječ Božju, tako da ja uzmem citate brata Branhama i iscitiram nešto, nego i u duhu u kojem je to otkrivenje došlo. Jedino tako vi možete dobiti ispravnu sliku onoga što je Bog rekao. E, znate, ja mogu uzeti citate brata Branhama i malo ih pomešati i da onda ispadne na kraju da je brat Branham rekao nešto što zapravo nije rekao. Ali to nije biti vjerno poučen. Vjerno poučen biti znači imati isto otkrivenje koje je brat Branham dobio od Boga. Znači ne brata Branhama otkrivenje, nego Božje otkrivenje koje je dobio brat Branham. Ja moram dobiti istu inspiraciju, isto otkrivenje, tek tada imam pravo nešto reći, tek tada imam materijal za nešto reći. Ako ja nemam tog otkrivenja, onda bolje da čutim, jer sve što ću reći biti će nešto čovječe, biti će nešto što će ili nadodati ili oduzeti i na kraju neće donijeti istinski život. Kaže, ovi su lažni apostoli, okrutni vuci o kojima je Pavao govorio. Rekao, jednom kada ja odem, oni će pokušati doći i tvrditi da imaju ravnopravno otkrivenje, ali njihova svrha nije pomoći vam, već vas uništiti. I sad citira Djela apostolska 20:27-32, kaže, jer nisam propustio navijestiti vam cjelokupni naum Boži. Pazite dakle na sebe i na sve stado u kojem vas je Duh Sveti postavio nadglednicima da pasete crkvu Božju koju je kupio vlastitom krvlju.
Ja znam da će se nakon mog odlaska uvući među vas okrutni vuci koji ne štede stado i od vas samih ustaće ljudi koji će govoriti iz opačenosti. Sad brat Branham u zagradi, znači citira Bibliju, ali u zagradi komentira, znači što je izopačenost, kaže svoju vlastitu riječ i ideje, ne Božje. I onda nastavlja sa citatom Biblije, kaže kako bi odvukli učenike za sobom. Znači svrha je privući sebi pažnju ljudi i povući ih za sobom u neki svoj plan, u neki svoj svijet, neku svoju svrhu. Zato bdite, sjećajući se na 3 godine noć i dan nisam prestao sa suzama opominjati svakog pojedinog. Pazite koliku važnost je apostol Pavle, naš brat, naš vjerni sluga, obratio da Efežani ne zalutaju i ne padnu pod utjecaj lažnih proroka. Znači, 3 godine, kaže, noć i dan nisam prestajao sa suzama opominjati svakog od vas pojedinu. A sada vas, braćo, predajem Bogu i riječi njegove milosti koja je kadra izgraditi vas i dati vam baštinu među svim posvećenim. Ivan je također znao za njih, rekao je u 1. Ivanovoj 4.1, mnogi su lažni proroci već izišli u svijet. Znači, to je bila činjenica prvog crkvenog doba. To nije nešto što je brat Branham rekao, pazite se da sad nešto ne dođe. Ta kriva loza već je počela u prvom crkvenom dobu. I kaže, taj se duh Antikrista već uvlačio u crkvu i činio je tu suprotstavljajući se riječi. Znači, kako je taj duh došao, tako da se suprotstavljao riječi. Eto gdje je sve to počelo. Upravo ovdje u prvom crkvenom dobu već su poricari riječ i postavljali svoja vlastita crkvena vjerovanja i filozofije umjesto riječi. Znamo da su bili neki obrečenici, vjerovali su da je Isus Krist Boži sin i tako dalje, ali su onda došli i onda su tjerali pagane da se ponovo obrezuju. Kao, oni su bili obično ljudi, znači židovi, bili su židovskog podrijetla koji su bili obrezani, oni su se obratili, ali još uvijek su nastavljali tim učenjem i tako dalje. To kao, samo kao primjer. I sad idemo dalje. Kaže ovako. To je antikrist, jer Isus je riječ. Biti anti-riječi je biti anti-Isus. Biti anti-riječi je biti antikrist, jer su duh i riječ jedno. Ako ste anti-riječi, morate biti antikrist. I ako je to započelo u prvoj crkvi, morat će rasti do kraja kad to prevladava. I to je upravo ono što ćete vidjeti kad prođemo sva doba. Zašto prevladava? U kojem smislu prevladava? Lažna loza nikad neće nadvladati istinsku lozu. Mi smo Božja djeca. Mi smo meso njegovog mesa, krv njegove krvi. On nas neće propustiti, on nas neće izgubiti, ni jedno kojeg mi je otac dao u ruku, ja neću izgubiti. O kakvom nadvladavanju je tu riječ? Kad mi pogledamo sav ostali kršćanski svijet, oni su već u toj jednoj organizaciji, nadvladani i vođeni. I kada bude nevjesta Isusa Krista uzeta u uznesenje, onaj koji nema pečat, 666, znamo što to znači, on neće moći niti prodavati, niti kupovati, znači potpuna kontrola, potpuno nadvladanje. I to je upravo ono što ćete vidjeti kad prođemo sva doba. Započinje stvarno malo u Efeškom dobu i raste u svim dobima dok antiriječ, sustav antikrista, potpuno ne prevlada i dok lažni apostoli lažne crkve ne odbace nepogrešljivosti riječi. Međutim, lako je steći pogrešan dojam o onome o čemu pričamo, jer ovo toliko naglašavamo. Sad brat Branka kaže ovo, moglo bi vam zvučati kao da je ova antiriječ, duh antikrista, potpuno odricanje riječi. Poricanje Biblije koje dostiže vrhunac njezinim odbecivanjem? Nikako. To nije tako. Ono što to jest, je Otkrivenje 22:18-19, i ja svjedočim svakome tko sluša riječi proroštva ove knjige,
Tko ovomu što doda, Bog će njemu dodati zla, napisano u ovoj knjizi, a ako tko oduzme od riječi knjige ovog proroštva, Bog će njemu oduzeti udio na knjigu života i na sveti grad i na ono što je napisano u ovoj knjizi. I onda brat Branham nastavlja svojim riječima i kaže, izmjena je čak i jedne riječi oduzimanjem ili dodavanjem njoj. To je izvorni Sotonin trik u Edenskom vrtu. Jedna riječ. Nije poricao Boga, nije poricao Bibliju. Samo je jednu riječ promijenio. Samo je toj Bibliji, toj riječi dao drugčije tumačenje. Znate? On je samo dodao jednu malu riječ onome što je Bog bio rekao. To je učinilo to. To je donijelo smrt i uništenje. A u Efezu je bilo upravo isto. Dodana samo riječ, oduzeta samo riječ i antiriječ, duh antikrista je procvao. I znate, i danas dovoljno je samo dodati jednu riječ i samo oduzeti jednu riječ poruci ovoga časa. I Bog, Božji duh, ne može više ostati sa takvom riječju. Jer Bog je riječ, jel tako? Proslavljat ćete me u riječi i u istini, u istini i u duhu, pardon, u istini i u duhu, jel tako? Znači, samo kad mi imamo potpunu istinu, Duh Boži može boraviti s tom istinom i Duh Boži može to blagosloviti. Ako toj istini nešto oduzmemo, onda to više nije istina i Duh Boži ne može više djelovati s tim. Toliko je to bitno, toliko je to važno. Još jednom, rekao sam da ću nekoliko puta ponoviti. Ne govorimo danas o lažnoj i ispravnoj lozi, ne govorimo toliko o lažnim učiteljima, makar govorimo o njima, ali ono što nas danas zanima, ona tema o kojoj danas govorimo je koliko je jako bitno imati potpuno istinitu riječ. Bez dodane i bez oduzete riječi. Sad idemo ovako. I kaže ovako, jeste li to sada shvatili? To su ponovo oni blizanci, to su ponovo ona dva stabla koja raste jedno uz drugo u istoj zemlji, jedući istu hranu, upijajući istu kišu i uživajući blagodati istog sunca. Znači, čitaju istu poruku, slušaju iste propovjedi brata Branhama, ali sa različitim rezultatima. Jel smijemo tako reći? Jeste. Ali oni dolaze iz različitog sjemena. Jedno je stablo za riječ Božju, točno onakvu kakvu je Bog dao, i voli ju i pokorava joj se. Drugo je stablo iz sjemena koje je anti riječi Božje i mijenjaju gdje to želi. Sa ovim se slažem, super, to ostavljam kako je. Moje otkrivenje je malo drukčije, pa ću ja to malo promijeniti. Ajmo dalje. Zamjenjuje svoja vlastita crkvena vjerovanja i dogme sa živom, istinitom riječju, upravo kao što to učinio Kain, koji je na kraju ubio Abela. Ali ne boj se, stado malo, ostani s riječju, drži tu riječ između sebe i đavla. Eva nije učinila to i iznevjerila je. Kad je crkva popusti prema riječi, odlazi u dubine Sotonine tame. Kad crkva popusti prema riječi, odlazi u dubine Sotonine tame. To se dogodilo sa crkvom u prvom crkvenom dobu. I to je na kraju završilo sa ekumenskim koncilom, odnosno, pardon, sa Nikejskim koncilom i onda je to išlo u svome smjeru. Još danas plodovi toga ostaju, pogledamo koliko toga je oko nas, da ne komentiramo dublje. Ajmo sad dalje, kaže ovako. Ponovo se vrati, znači u drugu glavu otkrivenja i kaže, podnosio si i postojanje stimaš i za moje si se ime trudio, te nisi ima laksao. Ovo je skoro isto kao što je rečeno u drugom stihu. Ali su dijela, napor i postojanost u drugom stihu od čuvanja svete riječi koja im je bila povjerena. Kako su držali protivnike podalje, kako su oni Pavlu bili na čast. Ali u ovom su stihu njihova progonstva i kušnje i postojanost na blagoslovljenom Isusovom vremenu. Vi znate da to uopće nije čudno, jer je baš riječ i ime dovode neprijatelja da se obrušava na nas poput poplave. Riječ i ime.
Zašto mi imamo svaki dan problema sa đavlom? Zašto nas uvijek progoni? Zašto nam uvijek stavlja zanke? Zbog toga jer smo prihvatili riječ i ime. Znate, on se ne bavi sa nekim koji je već, ajmo nazvati, njegov. Da, da, naravno, zbog toga jer živi neispravnim životom, nebiblijskim životom, to samo po sebi donosi tegobe u životu, je li tako? Ali on nije sotonina meta, jer je ta meta već oborena, je li tako? Svi koji smo bili u vojsci i koji smo gađali mete, znamo, ono, kad si jednom pogodio metu i kad je pala, ti se više nisi bao s njom. Ti si otišao i gađao drugu metu koja je još stojala, je li tako? I upravo to nas pravi metu što smo prihvatili riječ i ime. Koje ime? Jedino ime pod nebom koje je Božje ime, Gospoda Isusa Krista. Kaže, to je moćna riječ koja je bila očitovana iscjeljenjima, znamenjima, čudesima i drugim dokazima, nagnala Farizeje da vrište za smrt istinskih vjernika, ali sada to ime, omraženo i prezreno od Židova, izruguju oni profinjeni, dok se smiju na pomisao da bi itko mogao biti toliko blesav da vjeruje u čovjeka koji je umro i uskrsno, a sada je na nebu. Tako, pa, ovo što sam čitao, to brat Branham kaže, to nisu moje riječi sada. Tako su tu bili religiozni progonitelji, Židovi, proklinjujući ovog Isusa koji je po njima bio lažni Mesija. I tu su bili drugi oduševljeni, se smijući i sarkastično se izrugujući imenu novoga Boga koji po njima uopće nije bio Bog. I sad, evo još nečeg što je počelo u tom dobu i nastavit će se kroz doba, postajeći sve dubljim i mračnim, a to je... Ljudi su se odricali tog imena. To nije činila istinska Efeška crkva, nikako, već lažni apostoli. To je bio netko izvanat koji je pokušao ući i oskvrnuti vjernuke. Efežani su znali to ime i voljeli su ga. Sjetite se nastanka te Efeške crkve. Mala skupina ljudi koji su iščekivali Mesiju čula je da se u palestinskoj pustinji pojavio prorok koji je pozivao pretečom Mesije i da je bio krstio ljude na pokajanje od grijeha. To je bio Ivan Krstitelj. I sada, oni su tada primili Ivanovo krštenje, ali kada im je došao Pavao, pokazao im je da je prorok mrtav, a da je Isus došao i dovršio svoj život kao žrtva za grijeh, te da je sada došao Duh Sveti i da će ući i ispuniti sve istinske vjernike u Isusa, Mesiju. Znate, u našem dobu dogodilo se nešto interesantno, je li tako? U našem dobu se dogodilo nešto slično onome što smo upravo pročitali. I u ovome dobu imali smo proroka koji je bio preteča dolasku, drugom, onom tajnovitom dolasku Isusa Krista. Ne onom kada će cijeli svijet ga vidjeti i prepoznati i kleknuti pred njim i tako dalje. Ne, ne. Između ta dva dolaska, znači prvi koji je bio prije 2000 godine i ovom velikom dolasku, postoji jedno tajanstveno gdje Biblija svjedoči da će doći kao lopov u noći, je li tako? Što znači neočekivano, nitko neće znati. Znate, mi smo nekad nedavno imali provalu u firmi u gdje ja radim, nitko nije očekivao tih lopova, je li tako? Nitko ih nije dočekao. I onda kad su došli i već otišli, mi smo bili iznenađeni, je li tako? Ali oni su već otišli, pokupili ono što su htjeli pokupiti. Upravo to će se dogoditi. Isus će doći kao lopov, nije on lopov, ali on će doći kao lopov u noći. I dok crkva shvati, upa, zar je bio tu, što se dogodilo, on je već odavno otišao. Mi govorimo o tom tajnom, znači, dolasku. Znači, bio je prorok tu, jel tako? Ajmo još ovo još jednom protiv. Znači, govorimo o Efežanima, o ovim ljudima koji su bili u Efezu. I sad Pavle najđe, ajmo pročitati taj tekst. Dok je Apolon bio u Korintu, Pavao, prošavši u gornjim krajevima, dođe u Efes. Našavši neke učenike, reče im, jeste li, budući da ste povjerovali, primili Duha Svetoga? Rekoše mu oni, nismo ni čuli da postoje neki Duh Sveti. I reče im on, u što ste onda kršteni? Pavle je rekao, ok, niste ni čuli da je Duh Sveti. Koju poruku vi onda pratite?
na osnovu čega ste se vi krstili? Pazite, Pavle je znao da je na dan Pentakosta Petar uzeo kutiju, stao i svjedočio nekoliko tisućama ljudi. I on je rekao, pokajte se i dajte se krstiti u ime Gospoda Isusa Krista i primit ćete Duha Svetoga. I sad, ne znam koliko godina iza toga, Pavle se nađe u toj grupi i ovi još nisu ni čuli za Duha Svetoga. Ali prvi dan Pentakosta, Petar je objavio tu poruku. Prvi dan on je okrenuo taj ključ i rekao, evo, pokajte se, prva stvar. Druga stvar, dajte se krstiti u ime Gospoda Isusa Krista. I kao posljedica, tu vam više ništa nije potrebno napraviti, kao posljedica toga, ako ste prvo i drugo obavili kako treba, doći će Duh Sveti na vas. I sad ovi niti znaju, niti ne znaju. I sad Pavle pita, ok, na osnovu koje poruke ste vi onda kršteni? Koga vi slijedite onda? I ovi kažu Ivana Krstitelja. I sad pazite, Pavle je znao, Ivan Krstitelj je imao ispravnu poruku, je li tako? A to je bila ispravna poruka u ono vrijeme kada je on došao i svi ljudi koji su pratili tu poruku u to vrijeme, oni su bili zaštiteni, oni su bili spašeni, oni su bili pod Božjim blagoslovom. Ali poslije toga Bog je ponovo došao na scenu, sam, u čovječjem tijelu i donio novu poruku. Poruka koja je, kao što smo malo prije govorili, bilo samo dublje, dalje otkrivenje onoga što je Ivan već donio. Znači, Isus nije donio nešto sasvim novo, on je samo dao šire, veće otkrivenje onoga o čemu je govorio Ivan. A ovi to nisu ni čuli, ovi to nisu ni znali. Sad idemo dalje i reče im, u šta ste onda kršteni? A oni rekoše, u Ivanovo krštenje. Tada Pavao reče, Ivan je krstio krštenjem pokajanja govoreći narodu neka vjeruje u onoga koji dolazi poslije njega. Drugim riječima, posredno, mogli bi reći da je Pavao potvrdio. Ivan je bio u pravu, znate. On je ispravnu poruku imao i imao je ispravno krštenje. Ali pazite, Efežani, ja želim obratiti pažnju na nešto. Ivan je govorio o nekome koji će doći, a vi ne znate da je taj već došao i prošao. I kaže, to jest u Isusa Krista. Čuvši to, krstiše se u ime Gospodina Isusa. Znači, oni pravo sjeme čuli su Ivanovu poruku i prihvatili su to, jer su bili ispravno sjeme. Ali nisu čuli da se dalje, da je došlo dublje, dalje otkrivenje. I sada je došao Pavle, ok, prijatelji, u što ste vi kršteni? Aha, vi čak niste čuli, ali čekajte, znate što, ajmo uzeti vašu poruku, ono što vi vjerujete. Sjećate se kako je Ivan Krstitelj učio da iza njega dolazi netko tko on nije dostojan obuvala izuti i tako, obuću izuti i tako dalje. Ali taj je već došao. I to je Isus Krist. I pošto su bili ispravno sjeme, njima je gorelo srce. Oni su shvatili da se to pismo za kojeg oni nisu znali da se je već ispunilo, da se je istinski već ispunilo. I kad su to prihvatili, dali su se krstiti. I, pazite sad to, čuvši to, krstiše se u ime Gospoda Isusa, a kada je Pavao položio na njih ruke, dođe Duh Sveti na njih i govorahu jezicima i prerokovahu, a bijaše u svemu 12 muža. Sad pazite jedna jako bitna stvar. Pavle, glasnik ovoga doba, on je došao, je li tako? I on je njima dao poruku. Na osnovu te poruke oni su se obratili i prihvatili poruku njihovog časa. Ali to nije bilo sve što se dogodilo. Na njih je došao istinski duh. Zašto? Pečat. Bog je rekao, ovi ljudi su se pokajali, ovi ljudi su prihvatili istinu koju sam donio i sada pečat, Sotono, nemoj da ih diraš. Oni su zapečačeni, kao što je brat Branham rekao, do odredišta. Kada su pečatile one vagone na željeznici, kaže, nitko nije smio skinuti taj pečat i otvarati vagone dok oni nisu došli do zadnjeg, do cilja svojeg. I tako, Bog stavlja pečat na svoje, dok oni ne dođu uznesenje, dok se oni ne vrati mene kući, oni su zapečačeni, nitko ne smije da ih dira.
Ali ne samo to, sad se vraćamo u taj tekst, malo smo preskočili, sada pazite. Znači, nazvao pretečom Mesija i da je krstio ljude za pokajanje od grijeha. Oni su tada primili Ivanovo krštenje. Ali kada im je došao Pavao, pokazao im je da je prorok mrtav, da je Isus došao i dovršio svoj život kao žrtva za grijeh, te da je sada došao Duh Sveti i da će ući i ispuniti sve istinske vjernike u Isusa Mesiju. Kada su to čuli, krste se u ime Gospoda Isusa, a kad je Pavao položio na njih ruke, svi se ispuniše Duhom Svetim. Oni su znali što je to pokoriti se riječi, biti kršten u njegovo ime, Gospod Isus Krist. I na taj su način znali da će biti ispunjeni Duhom Svetim. Te ljude ne bi mogli navesti da se promijene. Oni su znali istinu. Znate, pečatom Duha Svetoga dolazi, znate što? Raspoznavanje što je istina, što nije istina. Zašto njih nitko nije mogao zavesti? Upravo zbog toga jer je na njima bio pečat Duha Svetoga. Nije moja sposobnost, e sad sam ja čuo i sad je to meni jasno, sad je to meni otkriveno i sad ću ja izanalizirati da li ovo što čitam na internetu ili slušam ovog i ovog čovjeka, je li to ispravno ili ne. Nisam to ja, to nije sposobnost mene kao čovjeka, već Duh Sveti koji je u njegovoj djeci. Taj Duh Sveti potvrđuje, to sam ja, to nisam ja. Duh Sveti je riječ Božja. On zna, ovo dolazi od mene, ali ovo ne dolazi od mene. I tu je naša sigurnost. Znate, ja mogu biti najpametniji čovjek, a mogu biti i ono, na donjoj strani ove ljestvice. Ali ako sam ja zapečaćen Duhom Svetim, to je meni garancija da ja znam što je riječ i da ja slijedim samo riječ. Isus je rekao, moje ovce čuju moj glas i slijede me. Ali ta sposobnost nije njihova intelekt. Znate, ovca, sad ću malo biti nepošten prema ovcama, ali ovako, brutalno ću reći, one su glupe životinje, jel tako? Malo skaču, bleju i sad. Ako ovca izađe iz stada, ona nije niti toliko pametna, inteligentna da se zna vratiti stadu. I ona pogine, je li tako? I Bog nas uspoređuje sa ovcama, je li tako? Ali to meni i neku stvar govori. On kaže, ljudi, čak ako nemate P od pameti, ako nemate S od sposobnosti, ako ste u mojim rukama, nemojte se plašiti. Ja ću vas dovesti kući, jer ste u mojim rukama. Ako ste se vratili riječi, ako ste ispunjeni mojim duhom, zapečaćeni mojim duhom, ne trebate se oslanjati više na svoje sposobnosti, samo se predajte meni i ja ću vas dovesti kući. Ja ću vas dovesti kući. Upravo jutro sam čitao jedan citat brata Branhama gdje kaže, toliko sam, sad samo parafraziram, ne mogu citirati točno što je rekao, ali parafraziram, kaže, tako sam zahvalan Bogu da neću otići u nebo na osnovi mojih zasluga, već na osnovi njegove prolivene krvi. Znači, toga što je on učinio za mene, ne što sam ja učinio za njega. Hvala Bogu da idemo njemu u vječnost, u slavu, u njegovo naručje na osnovu onoga što je on učinio za mene, ne onoga što sam ja učinio za njega. Kaže ovako, ajmo sad malo privesti ovo kraju. Oni su prepoznali silu tog imena. Vidjeli su da je to ime toliko moćno da čak pregače uzete s Pavlovog tijela i u Isusovom imenu poslane bolesnim ljudima mogu osloboditi bolesne od svakih bolesti i izgoniti zle duhove. To je ime djelovalo tako očito, divno, da su ga pokvareni Žide u Efezu pokušali koristiti za izganjanje đavla. I onda govori o Skevinim sinovima, ovo ćemo malo preskočiti. Jer želim još samo jedan detalj reći, kaže, oni su poznavali pravedan život koji je išao uz nošenje tog imena. Jer tko god imenuje ime Gospodnje, neka se kloni grijeha. Budite sveti
vi koji nosite posude gospodnje. Ne nosite uzalud imena gospoda Boga svoga. Ovi su Efežani bili kršćani. Nosili su ime, a to je ime bio Krist koji je bio duh Boži u njima, a koje je bilo jedno od trostrukih imena njegovog gospoda. I za moje si se ime trudio, te nisi malaksao. Ovi vjernici nisu radili za Pavla ili za neku organizaciju. Mi ne radimo za brata Branhama ili neku organizaciju. Nisu bili predani programima i institucijama pomoću kojih bi stekli neku dobit. Njima nije bilo to svrha i oni nisu djelovali na taj način. Radili su za gospoda, bili su njegove sluge, a ne pijuni organizacije. Nisu nedjeljom išli u crkvu i pričali o tom imenu, a zatim ga ostatak tjedna zaboravili. Tom imenu nisu služili samo riječima, nikako, već su dali svoje živote. Sve što su činili, činili su to ime. U to su ime djelovali, a ako nisu mogli djelovati u to ime, onda su se suzdržali od djelovanja. Ako se nisu osjećali pozvani da nešto učine, onda su čekali da se budu osjećali pozvani da nešto učine u njegovo ime. To su bili nebeski postavljeni kršćani čije ponašanje je bilo u gospodu. Kaže, ali ta se skupina lažnog trsa koja je željela oskvrnuti to ime, vrzamala potuv šuljajućih vukova u mraku čekajući da uđu i rastrgaju. Ali sveti su podnijeli test i zadržali riječ i ime. Samo još taj dio bi želio pročitati i sada aludiram na ono kad govori kakav je zapravo blagoslov na tima koji su u riječi Božjoj i ovaj imaju Duha Svetoga. Evo samo ovaj detalj. On je govorio u propovjedi Što je vizija iz 56. godine. Malo ću preskočiti stvari, ali to je propovjed u kojem govori o tom, znači tent vision, znači onoj viziji o šatoru i tako dalje. I on objašnjava kako je to došlo, kako ga je taj anđeo postavio i kako je to sve malo izgledalo i to opisuje, ali želim samo na brzinu vam pročitati ovo. I kaže, neki je jako ugodan džentlmen izašao na platformu i rekao, u vremenu dok brat Branham počiva, samo nekoliko trenutaka, mi ćemo pozvati molitvenu liniju. Onda se ta okupila i rekao, to je sve izašlo i na ulicu i je uvijalo strašna linija i kaže ovako dalje. I onda spomene, znači, tu drvenu zgradu u dijelu te bine, u jednom dijelu bine, kaže, bila je otprilike 3 metara široka i 6 metara duga. I onda kaže, i sad kaže, i oni su donijeli jednu gospođu i ona je bila na nosilima i oni su tamo zapisivali njezino ime i te stvari na neki papir. I onda su došli i tamo je došao netko i oni su je gurnuli kroz to, znači kroz tu drvenu zgradu. I kaže, onda neki sljedeći čovjek je došao, on je došao na štakama i kaže, vidim ga kako je prošao kroz tu zgradu. I kaže, onda on kaže vani, znači na drugoj strani, ova gospođa je izašla. I ona je vikala preko sveg svog glasa i kaže, gurala je ta nosila. Znači, ona je bila iscijeljena, ona više nije bila na nosilama. I onda je bila tu neka druga gospođa sa druge strane, nekakva malo tamnija žena, i ona ju je pitala što se je dogodilo. I ona je rekla, ja jednostavno ne znam. Rekla je, ja vam ne mogu reći što se dogodilo. Ona je rekla, ja sam bila paralizirana 20 godina i pogledajte, kao da nikada nisam bila ni bolesna. I kaže, onda je došao i izašao čovjek
kaže, on je skakao i imao je štake u rukama i kaže, i tu je to nešto. Pazite sada. Kaže, to je razlika, evo, pardon, to ću preskočiti. I kaže, znači govori o tom anđelu koji je bio s nama, i kaže, ja ću te sresti tamo i to će biti treći potez i nitko neće znati ništa o tome. Ja sam rekao, dobro, ali ja ne razumijem, zašto tamo, zašto ovo? On je rekao, to neće biti javni show ovoga puta. Ja sam rekao, ja to ne shvaćam i kako netko ulazi u ovu zgradu. I on je rekao, to nije pisano od našeg gospoda, znači zar nije pisano od našeg gospoda, kada se moliš, ne budi kao ovi hipokriti koji žele biti čuti pred ljudima, nego uđi u skrivenu prostoriju i moli Ocu koji vidje u tajnosti, i oni koji vidje u tajnosti, on će te nagraditi otvoreno. Kaže, to je u potpunosti pismo, svaki puta. I onda sam ja rekao, sada shvaćam. Želim zapravo, upravo zapravo završiti ovim riječima. Znate, nismo se mogli još dulje zadržati, ali kada sam spomenuo dolazak Ivana Krstitelja i njegovu poruku da iza njega dolazi, da je on samo preteča i iza njega dolazi Isus. Zapravo isto se dogodilo u našem dobu u kojem mi živimo. I samo ću aludirati na tu temu. Kažem, mogli bi o tome imati cijelu propovijed, ali moje riječi koje sada govorim aludiraju na tu temu. Znate, ponekad se kršćani pitaju da li ima čudesa među nama. Da li Bog još uvijek radi na taj isti način kao što smo vidjeli u vrijeme kada je brat Branham bio ovdje na zemlji. I upravo to je ono o čemu je brat Branham govorio. Njegova služba bila je javna. Zašto? Jer je kao rezultat trebala privući tvoju i moju pažnju, je li tako? Da smo prihvatili, da smo čuli da postoji glasnik u zemlji, da smo čuli što on kaže i da smo prihvatili ono što on kaže. To je bila svrha njegove javne službe. Ali sada, kada je naša, tvoja i moja, pozornost već prihvaćena, nema više svrhe da je ta služba jasna, javna. I to je točno ono što je anđeo gospodnji rekao bratu Branhamu. To neće biti više javni show. Ova sestra bila je u potrebi, više od 20 godina ona je bila paralizirana. I kad je ona bila u potrebi, brat Branham ju je vidio kako je prošla kroz to, tu tajnovitu zgradu i izašla na drugoj strani iscijeljena. I znate što je, koji izraz upotrijebiti, što je zapravo jako značajno u svemu tome? Ona nije znala objasniti što se dogodilo. Ona je samo znala da je imala istinsko iskustvo sa Bogom. Ušla je paralizirana na nosilima, a izašla je, ona je svjedočila kao da nikada nije bila ni bolesna i gurala je one nosila na kojim su je stavili u tu prostoriju. Znate, Bog je isti danas, jučer, danas i za uvijek. Ista čudesa, iste stvari koje smo ti i ja vidjeli u službi brata Branhama događaju se danas među nama. Ali to nije javni show. Možda o tome zna samo osoba koja je išla na molitvu Bogu, imala problem i Bog je odgovorio. Možda zna neka mala lokalna zajednica da se u njihovoj sredini nešto tako dogodilo. Ja sam siguran, ako bi sada svi mi ovdje stali u red i pokušali nabrojati
nekoliko najznačajnijih ovakvih svjedočanstava, vjerojatno bi ostali do pola noći dok završimo sa svim tim svjedočanstvima. Jer je Isus Krist jučer, danas i za uvijek isti. Ali ajmo završiti sad samo sa time gdje smo počeli. Ono što Boga zadovoljava je vratiti se k riječi. Ono što Boga zapravo, kako je brat Branham rekao, on je raspoložio, neki drugi izraz je bio, ali se ne mogu sad prisjetiti, je to što se ljudi udalje od riječi. Toliko je bitno, kažem još jednom, danas nije bila namjera i danas nije bila glavna tema lažni apostoli, lažni proroci, već je bila tema zapravo koliko bitno je biti na svakoj riječi Božjoj. Koliko je bitno pokajati se, dati krstit u ime Gospoda Isusa Krista da bi dobili Duha Svetoga. Jer jedino Duh Sveti u nama je taj koji će nas štititi. Kada je brat Branham govorio o Pavlovoj situaciji u Efezu, što je on nekoliko puta rekao? Da su Efežani bili ispunjeni Duhom Svetim i na osnovu toga Duha Svetoga. Taj, on je bio taj koji je dao njima shvaćanje, otkrivenje, saznanje da li je netko tko je njima dolazio u posjetu došao u Kristovom duhu i riječi ili je došao samo riječima koje su bile slične poruci toga vremena, ali je zapravo duh bio neispravan i cijela poruka je bila ispropovjedana u kontekstu i na način da je zapravo donijela drugačije značenje od onoga što im je već donio Pavle. Toliko je bitno za nas danas. Kao što sam rekao, ova nije ni svrha, nisam ni želio propovijedati, ni sad želim propovijedati o internetu, ali internet je jedna od kuga ovoga doba. Jer zapravo donosi toliko smeća i donosi toliko toga lošega. Ima i dobrih stvari tu. Ima i dobrih stvari tu. U svakom trenutku vi možete slušati propovjed brata Branhama, koristeći internet, u svakom trenutku možete downloadati PDF na hrvatskom, na engleskom, na bilo kojem jeziku i čitati poruku i sve to je fino, sve to je odlično. Ima nekoliko fantastičnih video propovjedi, svjedočanstava, puno toga ima, dobroga na internetu. Ali ajmo imati Duha Svetoga i ajmo biti ponizni i poslužni tom Svetom Duhu da možemo prepoznati da li je ono što dolazi do nas istinski od Boga ili je zapravo samo neko entuzijastički, možda sa jako dobrom namjerom. Znate, neki od tih, pazite što je brat Branham rekao i to u tom četvrtom poglavlju, ljudi nisu bili vjerno poučeni, neki nisu shvatili koliko je bitno govoriti samo ono što je glasnik govorio. To ne znači da imaju oni loše namjere, to ne znači da su oni loši ljudi, to ne znači da oni ne rade puno za Boga, je li tako? Samo nisu shvatili koliko je bitno reći točno ono što je rekao glasnik. A reći točno ono što je rekao glasnik znači biti pokajan, biti pokršten u ime Gospoda Isusa Krista i dobiti Duha Svetoga. Jer ako ja ne dobijem, ako ja nemam Duha Svetoga, ja mogu prepričavati riječi, ali ne mogu to raditi u njegovom duhu. Toliko je to bitno. Toliko je to bitno. Ajmo pognuti naše glave. Dragi nebeski Oče, danas smo dotakli jednu jako, jako važnu temu. I već smo nekoliko puta zapravo sa različitih uglova govorili o toj temi, ali toliko je to bitno, toliko je to bitno vratiti se riječi kao što je tvoj glasnik, tvoj prorok rekao, odnosno da se ispravim kako si ti preko njega rekao, vratiti se riječi, vratiti, a riječ je osoba, riječ si ti, znači vratiti se tebi, tvojoj riječi, tvome nadahnuću, tvome otkrivenju. To je ono što nas štiti, to je ono što nama daje garanciju da smo mi zaista u tvojim rukama i da nas nitko više ne može uzeti iz tvojih ruku.
kad je brat Branham pitao da li je drsko provjeravati je li netko lažan prorok ili ne, ne, nije drsko. I kada je brat Branham pitao i kako su to napravili tu, u tom prvom efeškom dobu, on je objasnio da su dali takvim prorocima i svim prorocima, ispravnim i neispravnim, pravim apostolima i nepravim apostolima. Svi su imali isti test, a to je bio test riječi. I Gospode, želimo biti ponizni, želimo biti predani tebi, Gospode, želimo biti u situaciji da smo u tvojoj potpunoj volji ispunjeni tvojim Duhom Svetim, Gospode, koji nas vodi i koji nas upućuje na sve ovakve i slične prepreke, Gospode, koji nas osposobljava, Gospode, da smo pobjednici, ne zbog sebe i svojih sposobnosti, već zbog tvoje prisutnosti, Gospode, da smo pobjednici u tvome svijetu, Gospode, i da smo svjedoci da si ti jučer, danas, isti, uvijek isti, Gospode, i da je sve ono što si manifestirao u proteklim dobima i u ovome dobu, u vreme brata Branhama, da si još uvijek isti, Gospode, i da tu manifestaciju imamo i mi u našim životima, Gospode. Hvala ti za ovaj skup, hvala ti, Gospode, da se možemo okupljati oko tvoje riječi, Gospode, i molimo te da nas čuvaš, da nas vodiš, Gospode. Ja vjerujem da svatko od nas ima svoje izazove, ima svoje brige, Gospode, i želimo sve to predati u tvoje ruke, Gospode, jer znamo da ako ti stupiš na scenu, Gospode, svi problemi moraju otići, Gospode, i mi smo u najsigurnijim rukama, Gospode. Tako te molimo, Gospode, da sad kad se raziđemo, Gospode, da ćemo se razići samo osobno, jedan sa drugim, ali da se nećemo razići sa tvojim Duhom Svetim, već da ćemo zajedno s tobom, Gospode, otići, vratiti se kući i nastaviti sutra i preko sutra i do sljedećeg našeg susreta, Gospode, i dok se ne vratimo tebi u naručje. U ime Gospoda Isusa Krista te to molimo. Amen. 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 Dobar je Bog. Amen. Kažem, ono mi se tako dopalo, baš sam se poistovjetio sa onim što sam jutros čitao, da je brat Branham rekao, nisu moje zasluge, nije ono što sam ja učinio za Boga, nije to ono što će me dovesti u nebo, već ono što je on učinio za mene. Jer znate, da bi garancija da ja idem u nebo bilo ono što ja radim za Gospoda i sve ostalo, onda sam jadan čovjek. Ali pošto je garancija njegovo djelo koje je već napravio na križu prije 2000 godine za mene, kad je to moja garancija, e onda znam da sam već u nebu. Onda znam da sam već u nebu. Amen. Amen. Aha, okej, evo, sestra Anka ima jedno svjedočanstvo. Sad se desilo nešto, mislim da sam... Amen. ...isključila je sve. Na kratko, naša Nina, problemi uvijek. Prošlo ljeto, ona kaže, ne vidim. Kako je promašila autobus, broj, ne vidi broja i odvezla se u nekom drugom pravcu i to. I onda... Pa sam pomislio, ok, možda ona malo je hipohondra obično, ali ja sam sinova naučila sam trebala. Sad i ona bi htjela, uvijek je ovako. Ako ja imam nešto i ono želi isto. Pa dobro, sam mislila, pa dobro, već je par godina, možda bi stvarno trebala i onda još po kući kad je trebao čistiti nešto. Kaže, ona ne vidim. Pa sam mislila, znam ja tebe. Onda sam je htjela prijaviti oftalmologu da provjeri se vid i tamo gdje ima kartoteku rekli su godinu i pol treba se čekati. Ok, neću ja toliko dugo pa i tražiti i dobili smo najkraći rok je bilo u drugom mjesecu ove godine, znači trebali smo čekati pol godine. Idemo mi tamo i ona gleda doktorica i sve to i pokušava i ne mogu dioptrije i izmjeriti. Kaže, znate šta, tu ne ide baš samo za to.
to, nego ima siva mrena, sivu mrenu, da. Katarakta, znate, i to na oba oka. Znači, mislim, šok, stvarno je bio šok, nisam očekivala nešto tako i kaže i to brzo treba riješiti, inače ona će oslijepiti, neću ništa vidjeti. Ja. I onda ja odmah poslije tog pregleda uzmem onu napotnicu. Da, i idem, ona savjetuje Ljubljansku kliniku, kliniku, kao da su najbolji u Sloveniji, neka idem tamo, se prijavim, dobim za tjedan dana odgovor i dobro, bilo je nešto više od pola godine za lasersku operaciju sa lokalnom anestezijom. Yeah. Okay. Ja sam rekla, meni je to dugo, ja bi to da ona bi mogla to prije, kad ide u petom, šestom mjesecu, ide na neke kampe sa njenim zavodom i društvom, da ne bi to bilo, mislim, da vidi gdje hodi i šta, mislim, da ne zgazi ne znam šta, neke zemlje ne znam šta, pa, bilo je pred prirodom. I ja tražim, i oni su rekli, ako nađete neki kraći rok, možete sasvim slobodno, samo javite. Idem ja opet na internet potražiti. Našla sam u Ljubljani jedna, pa mislim čak i Sloveniji, jedna jako dobra privatna ordinacija Morella. I tamo su mi dali rok tamo na početku šestog, kraj petog, početku šestog mjeseca, super fino, fino, i to bi mogla preko zavoda za zdravstveno osiguranje. Za zdravstveno osiguranje čak ići, ne bi bilo potrebno platiti. Ok, ja se to prijavim i odmah poslije 14 dana mogli smo već ići na taj predoperacijski pregled. I on se muči tamo, doktor i to, i kaže, i ona teško surađuje. I opet kaže on, ne mogu ja to dobro ismiriti, ali ja vam ne bi savjetovao, odnosno kaže na kraju, znate šta, meni je jako žao, ali ja se bojim ju operirati, mislim, jer ne bi mogla gledat i skoncentrirana biti pola sata i gledat u jednu tačku sa lokalnom anestezijom. Ona treba opću anesteziju. Znači, dva oka, opća anestezija i posljedice su neugodne, jako neugodne, i demenca i sve ostale što može biti oko toga. I opet šok. Platim 80 eura jer su mi zaračunali pregled, jer ne idemo na operaciju, neće bi bilo to. Ok, nema veze. Idem, kaže opet on, idete vi na kliniku ljubljansku, tamo su najbolji. Tamo će to dobro srediti, ja sam prije tamo radio, nemojte se bojiti, to će biti sve u redu. Opet idem nazad i oni mi uopšte ne žele primiti onu uputnicu. Kažu, kod nas je 2 do 3 godine treba čekati na ovakvu operaciju. Mislim, baš sva vrata se zatvaraju, šta sada? I uopšte nije htjela, odem s onim kući i šta, mislim, molili smo se odmah. Onda počnem opet po cijeloj Sloveniji, po svim klinikama tražiti najkraći rok. I svugdje je bilo ovako oko godinu i po, čak, mislim, nije da nije. Jedino na kraj nekako Izola, tamo na moru, oni su rekli jedna pola godine, 7 mjeseca možda bi se to moglo. Ja. I opet su zatražili, trebala bi na pregled, i kad su čuli da sam bila već na 2 pregleda, su rekli da im pošaljam svu dokumentaciju. To onda pogledaju i kaže, mi ćemo vas nazvat nazad, ostavite nam broj. I onda poslije 2-3 dana one me nazove, kažu, žao nam je, mi ne bi to, taj primjer uzeli,
jer da se nešto desi na operaciju, mi nemamo takvih aparatura, mi bi trebali odmah ili helikopterom ili rešivcom. Opet u Ljubljanu voziti, nema smisla, tako da vi idete najbolje da idete na Ljubljansku klinični centar u toj ambulantu, mislim taj to kliniku, fino, treći put. I onda ja to, svega bilo već prepuno, napišem sve što se dešavalo, zapakiram, ne nosim tamo, uopšte nisam išla u onu pisarnu, kancelariju, nego sam samo tamo ostavila i sam rekla, ja sad ne idem nigde više tu, molim da me stavite u red, pa bilo šta bilo, mislim, šta, ako već ovako, po celoj Sloveniji, onda nema veze, mislim, uopšte da napričam. Uglavnom, a već na početku, kad se počelo to dešavati, ja sam osjetila da se sva vrata zatvaraju, da Bog ima nešto drugo u planu. I sad mi smo se molili kod vas, kod kuće, mislim, na službi i to. I ja sam vjerovala da će to Bog nešto, da ima Bog nešto oko toga. I Nina sada uzme ovo, mislim, recimo, još samo je to. Jučer ona kaže, ma dosta imam ja toga, to, da. Neka džavo nosi onaj paket koji doneo i neka ga on ima, ja ne trebam tog paketa. I to imali smo jednu, imao je propovjed u literaturoš i baš ono kao, džavo je kao poštar. On pokuca na vrata, donese paket, evo potpišite, ti potpišeš, uzmeš i to je tvoje. Ako ti hvala lijepa, ne trebam ja to, neću potpisat nosi gdje odakle si doneo i tako. I to ni citira jučer. I danas tu sedi baš, evo se sedim i kaže, ja to sve vidim, a ona nikad s ovim očanama, to ima za matko ovako. Nije mogla vidjeti. To ima za ovako, hitna pomoć je bila, u ljekarnu smo kupili. Tad kad je počela to ovaj da ne vidi i obično ima ona sa bližinima. Ona to čita sada i pjeva i to, i ona kaže vidim, i Uroša vidim, i to sve vidim. Mislim, baš Bog je... Amen. Slava Bogu. I mene sestro vidiš, evo. Amen. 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 Amen, da. Ono, pratimo taj slučaj sad koliko, 2 tjedna i više. Stvarno, ono što je rekla sestra Anka, kao da se cijelo vrijeme vrata zatvaraju. Upravo smo razgovarali, Bog, ono, rekli smo, pa to Bog radi zbog toga jer želi pokazati svoju silu, jer želi pokazati sebe kao iscijelitelj. Slava Bogu, slava Bogu. Amen. Amen. Ajde, zapjevamo onda 265. Dajemo ti hvalu, Isu slavu, podižemo ruke k tebi, tvome divnom imenu. Dajemo ti hvalu, Isu slavu, podižemo. Thank you.
vidiš ti, nitko nije kao ti. Amen. Amen.